došlo je vrijeme za Luške proljetne večeri i treće po redu. Okrenimo se sada doista našoj današnjoj temi i povodu za ovaj razgovor. Prije 3 godine kada ste kretali u to, kakve su bile tada želje, namjere i što je ostvareno od tada do sada? Ako napravite nekakav kratak retrospektivni pogled na to. Pa evo, kratko bi možda bilo malo i teško, ne zato što ima puno toga, nego jednostavno kad nešto bilancirate, onda vam malo treba vremena da sve saberete, ali ukratko, ili najkraće što mogu reći, da manje više stvari koje smo zamislili smo i realizirali i nismo puno odstupali od onog kako smo bili zapravo festival zamislili. On je i ove godine sličan svojoj prvoj godini, ali sve je puno čvršće, stabilnije, uhodanije. Mi smo možda neke stvari proširili programski, to je koncert mladih glazbenika, što je novina još od prošle godine, a onda i u nekom marketinškom smislu smo više, mislim, vidljivi sada i općenito naravno već po inerciji nekoj više ljudi zna za Luške proljetne večeri. Evo, i glazbenici se čak i javljaju, ne samo da imamo povratne informacije od publike, nego evo sve više naših kolega je upoznato s onim što radimo i evo zapravo su i vrlo iznenađeni, evo moram to tako reći, odnosno pohvaliti se, jer smo doista napravili jednu značajnu stvar. Nije lako iz ničega napraviti festival, pa makar to bio jedan mali festival, jer Luške proljetne večeri spadaju u takvu kategoriju jednog manjeg festivala komorne glazbe sa 4 koncerta. Zašto su pokrenute Luške proljetne večeri? Otprilike se onako u magli sjećamo onoga prvoga razgovora kada je to bilo naznačeno. Pa da, krenulo je u biti godinu prije prvog izdanja sa zajedničkim recitalom koji smo Mihael i ja održali u Lugu, upravo u toj crkvi, a to je bio i prvi koncert klasične glazbe u toj crkvi. Pa bili smo dosta iznenađeni, a i oduševljeni da je crkva bila potpunosti puna na tom koncertu. I na nagovor publike i župnika Josipa Čuliga, s kojim imamo fantastičnu suradnju tih 4 godine, smo zapravo odlučili se da krenemo sa nečim većim, a to je evo, festival komorne glazbe. I krenuli ste. I krenuli smo. Da, to je evo bila jedna vrsta uvertire, taj koncert, jedno testiranje i nas, i publike, i Luga samoborskog, o kojem smo evo neposredno prije emisije pričali da je onako vrlo dio Samobora koji ima svoj baš jedan poseban karakter i već kad uđete u Lugo osjećate da je onako ima nešto svoje, a opet je Samobor, jel? I ima crkvu koja čini mi se možda najprimjerenija za ovakve nastupe, budući da Samobor i dalje nema koncertnu dvoranu, ni neku manju, ne računam dvoranu u glazbenoj školi, koja je doista mala, evo nekako mi se čini ta crkva Svetog Ivana Krstitelja u Lugu najprimjerenija, ne znam kako vi to kao glazbenici sa te stručne strane doživljavate. Pa definitivno, da, čak i uspoređujući sa ostalim crkvama na području Samobora, s obzirom da se radi o novijoj crkvi i zbilja fantastične akustičnosti. Često je problem sa starijim crkvama da su previše akustične, ali ovdje zbilja to nije slučaj i vrlo smo zadovoljni i mi i publika sa time koji zvuk dobijemo. Da, svako jako je u tom smislu primjerena i veličinom zapravo dominira, može doista ugostiti puno ljudi, dakle 300-tinjak i više čini mi se. Ona dakle nije historicistička, pa nema taj izgled, jer naravno nije to ta estetika, ali ona je na svoj način lijepa i kao što smo već rekli akustički vrlo, vrlo zahvalna. Iz godine u godinu, zapravo korak po koraku, nosili ste za nešto novo. Spomenuo je Mihael bio mlade glazbenike prošle godine, pa sada da budemo još konkretni što nam donosi ova godina, evo treća uzastopna sada za Luške proljetne večeri. Evo, tu nastupit će ove godine Filip Kukulj, učenik glazbene škole, Ferdinand Judić, naše glazbene škole, te
jedan bivši učenik glazbene škole, a sada student muzičke akademije, Tomo Štrbac, koji je saksofonist. A na koncertu će im klavirsku podršku pružati upravo Sven, koji evo, može nešto i više reći i o tome i o programu. Da, evo, nastupat ćemo sa standardima violinističke i saksofonističke literature, Beethoven sonata za violinu i klavir, biti će na programu jedna poloneza Vjenjavskog, zatim Pascal sonatina i koncert ćemo završiti sa De Krug sonatom. Ali svakako bi voljeli isto reći par riječi o samom otvorenju festivala, koji nam je u subotu 16. svibnja u 19:30. Dolazi znači, nam... preko sutra. Tako je, preko sutra, da. Dolazi nam fantastičan... Brzo. Da. Brzo. klavirski trio iz Rijeke, riječki klavirski trio sa izvrsnim sastavom, Filip Fak za klavirom, zatim Krunoslav Marić na violini i Vid Veljak kao čelist. Da, evo, oni nam otvaraju, oni su renomirani trio koji ove godine slavi 10 godina postojanja i sve su to, dakle, glazbenici baš sa iznimnom reputacijom, tako da evo njima je pripala ta uloga i čast otvorenja. Mladi glazbenici su odmah sljedeći dan, a onda imamo jednu pauzu ovako na prvi pogled malo nelogičnu, ali tako je ispalo na kraju. Dakle, imamo 12 dana zapravo do sljedećeg bloka koncerata koji će biti 30. i 31. Jednostavno iz pitanja termina nismo mogli drugačije, ali ovo je još uvijek u nekom dakle, prihvatljivom rasponu. Dakle, taj vikend imamo gostovanje Karoline Šantl-Zupan, flautistice iz Slovenije, i Aleksandra Serdara, jednog vrhunskog pijanista. Oni će imati jedan duo recital. Evo, Sven može nešto više reći o tome. Pa da, evo, mogu reći da je meni taj koncert posebno drag, jer profesor Serdar je ujedno bio moj profesor na studiju, a Karolina Šantl-Zupan je proslavljena flautistica, dosta aktivna u Hrvatskoj i u Sloveniji, trenutno obnaša dužnost dekanice akademije u Ljubljani, i oni će nastupati sa duo sonatama Schumann, Poulenc, Bach, te će Aleksandar Serdar nas počastiti sa 2 balade Fredrika Chopina. I ništa, dan nakon toga nam je veliko zatvaranje gdje okupljamo 6 glazbenika. A i vi ste unutra. I mi smo na tom koncertu. Da, to će biti koncert s vrlo reprezentativnim programom, jer imamo stvarno remek dijela literature, kvartet Dore Pejačević i klarinetski kvintet Johannesa Brahmsa. Dakle, to je stvarno predivna glazba, zahtjevna glazba za izvođače, ali evo, stvarno neki biseri literature, a njih će izvesti, to isto evo valja napomenuti, Won Ji Kim, profesorica na Mozarteumu inače iz Južne Koreje, i naši domaći glazbenici Đana Kahriman, Dagmar Korpar i Mislav Brajković, uz nas dvojicu. A evo, posebno bih htio istaknuti, taj koncert će biti održan u spomen na mog nedavno preminulog brata Rinalda, tako da evo, to nosi veliki značaj za mene. Mali omaž mom bratu. Evo, lijepo složen program bih rekao i vrlo zanimljiv i što se tiče repertoara, što se tiče glazbenika, čak i za one koji možda nisu toliko detaljno upućeni u komornu glazbu, općenito, dakle u tu klasiku. Ovo sve što ste nam nabrojali, mi ćemo da kako tijekom našeg programa višekratno i ponoviti u najavama pojedinog svakog koncerta. Ono što je možda bitno reći, osim lokacije, dakle da je to Župna crkva Svetog Ivana Krstitelja u Lugu, svi koncerti počinju u isto vrijeme. Tako je, da, svi koncerti počinju 19:30 i na repertoaru je uglavnom dijela bečke klasike, romantizma i ponešto dijela impresionizma 20. stoljeća, tako da vrlo slušljiv program. Ove godine smo
uveli jednu novost, a to je da smo promijenili format trajanja koncerta, tako da koncerti nisu u 2 dijela po 45 minuta, nego su u jednom dijelu od 60 minuta, tako da vjerojatno i publici to pristupačnije i lakše za slušati, a već je postalo tradicija da nakon koncerata imamo mali domjenak gdje ugostimo i svu našu publiku. Dobro, ne vjerujem da bi se publika bunila da je ostalo i 2 puta po 45 minuta, jer uvijek je to i birana publika, a i publika koja zapravo dođe možda iz neke znatiželje i onda prilika je to da i zavoli tu vrstu glazbe. Tako je, najbolje ste to rekli, evo, na kraju, kao što ste onaj prekrasan uvod dali, hvala vam evo na tome. Ja bih još samo rekao, baš sam sada, evo, kad sam dolazio k vama zaboravio, da rijetko kad, ne znam, sam ikad rekao, dakle, svi koncerti, dakle, Luške proljetne večeri i inače koncerti Kamerate su u organizaciji udruge Klarinetist. Dakle, to je udruga koju sam ja osnovao 2013. godine. Dakle, ona je zapravo jedna platforma pravna, jel, da se to sve odvija. Onda i nositelj ovoga programa. Tako, ona je dakle, organizator. Tako, evo, to sam htio istaknuti, jer uvijek su isturena bila brand imena, što se kaže, ili je to ime festivala ili ime ansambla, ali evo, i to je moja majka koja je tajnica udruge, koja, evo, puno se daje i pomaže od samog početka. Da, to su bitni ljudi, itekako bitni ljudi koji zapravo puno toga drže, a nevidljivi su u nekoj ruku. Tako da mislim, nisu na sceni. Bez velikog dijela volontera, pomagača ne bi mogli organizirati. Evo, ako rezimiramo, dakle, 3. Luške proljetne večeri i čuli ste 4 velika lijepa koncerta. Otvorenje je subota 16. svibnja, dakle preko sutra 19.30, zatim koncert u nedjelju, isto tako 19.30 mladi glazbenici, pa onda onaj vikend, sada neću to ići u detalje, dakle posljednji svibanjski vikend 30. i 31. još 2 velika lijepa koncerta, o čemu ćemo detaljnije i u našem programu kada za to dođe još vrijeme. A ja vam samo mogu poželjeti da sve prođe onako kako ste zamislili i da uživate i vi, a i publika naravno.